Na nagovor Tivadera Puškaša, Tesla odlazi u Pariz gdje pokušava ostvariti svoju zamisao i konstruirati motor s okretnim magnetskim poljem. Zapošljava se u europskoj podružnici Edisonove tvrtke koja se bavila izgradnjom elektrana istosmjerne struje. Bavio se popravkom istosmjernih strojeva. Za njegove ideje nije bilo interesa. Neki događaj u gradu ostali su mi u dubokom sjećanju. Stari grad bio je pun bakterija slave. Ostali su se zarazili, ali ja sam izbjegao toj bolesti. U Strasbourg je poslan kako bi uklonio nedostatke pri izgradnji elektrane istosmjerne struje. Tijekom dana radio je na istosmjernoj struji, po noći razvijao svoj izmjenični motor. Sredinom 1883. konačno je ostvario svoj san. Motor pokretan izmjeničnim strujama ugledao je svjetlo dana. No, financijsku podršku za razvoj motora odlučio je potražiti na drugom mjestu. Nedovoljno zapažanje, samo je oblik neznanja i uzrok mnogim nastranim ispadima i trijumfu ludih ideja. U to doba, putovanja preko oceana bila su pothvat prepun rizika. Većina putnika bila je siromaštvom i gladi vođena u Ameriku. No, iako je i Tesla krenuo na put bez novca, on je pripadao intelektualnoj emigraciji. Za vrijeme puta, najveći dio vremena sjedio sam na krmi broda, čekajući priliku da spasim nekog iz vodene grobnice, a da nisam ni najmanje mislio na opasnost. Kasnije, kad sam poprimio nešto od praktičnog američkog načina mišljenja, tresao sam se od pomisli na to i u isto vrijeme divio svoje nekadašnje ludosti. U njujorsku su luku tih godina stizali brodovi iz cijelog svijeta. Stotine su tisuća ljudi prolazili drastične karantene i procedure useljeničkih vlasti. Svi su vođeni jednom željom, pronaći bolji život na drugoj obali. Otok Ellis među iseljenicima, znan kao otok Nade i Suza, bio je prva točka na ulazu u zemlju. U povijesti otoka kroz njega je prošlo više od 20 milijuna useljenika. Nemali broj ljudi vraćan je, a da nije ni vidio Ameriku. Postoji dokument kojim se potvrđuje da je Nikola Tesla stigao u Ameriku 6. lipnja 1884. brodom City of Richmond. Naime, u dokumentu još piše da je veliki znanstvenik u Ameriku ušao kao Šveđanin. Greška useljeničkih vlasti ili ljudska snalažljivost?